Centralne vijesti. Radio Nacional. Relativnih je 17.30, je li tako? Da, da. Krvavo je na Bliskom istoku, nema naznake miru. Odlučeno je da će se sutra u Saboru raspravljati o uhapšenim HDZ-ovcima. Bivšem ministru Banožiću odbijena žalba, dok na njega zviždi Maja Đerek. Kaj žviždiš, to ti je bila jedna reklama u Jugoslaviji. Kaj žviždiš, da. Putin postavio, postavio novu rusku nuklearnu doktrinu. Iz svijeta! Krećemo odmah na početku od svijeta jer se vode krvave bitke. Vijesti o primirju nisu istinite, objavio je ured izraelskog premijera Benjamina Netanjahua kao odgovor na američko-francuski prijedlog prekida vatre između Izraela i Hezbolaha na 21 dan. Netanjahuov ured je također objavio kako naredbe o smanjivanju borbi na sjeveru ne samo da nisu istinite, već su suprotne istini, te premijer poručio vojsci da se nastave boriti punom snagom. Borbe se prvenstveno nastavljaju putem zračnih napada, a jedan od ciljeva je i glavni grad Libanona, Bejrut. Izrael preciznim zračnim napadima navodno cilja vojne zapovjednike Hezbolaha u Bejrutu te njihove postrojbe na jugu zemlje. Hezbolah uzvraća napade, te jutros navodno ispaljeno 45 raketa na obrambenu infrastrukturu Izraela, ali Izrael tvrdi da rakete nisu pogodile svoje mete. A dok sukobljene strane razmjenjuju salve raketa, priprema se i kopneni sukob. Jutro su izraelske snage izvodile vježbe koje simuliraju kopnenu invaziju. Također testiraju operativnu i logističku spremnost za borbu u gustom planinskom terenu južnog Libanona protiv šiitske militantne skupine Hezbolah, za koju se govori da je najmoćnija nedržavna skupina na svijetu. Procjenjuje se kako Hezbolah ima oko 20.000 aktivnih boraca, te jednako toliko rezervista. A mnogi članovi skupine su imali aktivnog vojnog iskustva u sirijskom ratu, te bi za Izrael sukob protiv Hezbolaha mogao biti znatno skuplji po pitanju resursa i ljudskih života od sukoba u pojasu Gaze protiv Hamasa. Ipak, najveću cijenu sukoba protiv Hezbolaha plaća narod Libanona, te je prema procjenama njihovog ministarstva vanjskih poslova već pola milijuna ljudi pobjeglo iz svojih domova u potrazi za skloništem. Direktno iz saborskog kokošinjca. A u državi nam Hrvatskoj oporba i dalje ratuje protiv HDZ-a. Saborski odbor za pravosuđe, na čijem je čelu najglasniji mostovac Nikola Grmoja, prihvatio je upravo njegov prijedlog da se sazove tematska sjednica na temu curenja informacija iz istraga. Grmojine crvene linije su prijeđene nakon hapšenja dvojice HDZ-ovca, bivšeg šefa hrvatskih CESAT-a Josipa Škorića i uskoro bivšeg saborskog zastupnika Josipa Šarića, koji su se povukli sa dužnosti netom prije odlaska u Bajbukanu. Zato Grmoja smatra da im je netko dojavio da policija dolazi po njih. Prije mjesec dana dao ostavku, dakle Josip Škorić, da bi bio uhićen nedavno, a onda ovu situaciju gdje imamo istaknutog zastupnika HDZ-a Josipa Šarića koji podnosi zahtjev za povlačenjem iz Sabora, što budi sumnje možda da ga je netko pozvao i rekao moraš dati ostavku kako ne bismo imali probleme ovdje u Saboru. No, dogodilo se nešto enverovatno, nevjerojatno. HDZ ti je podržao Grmojin zahtjev jer smatraju da nemaju što skrivati. Pa evo što kaže HDZ-ov Nikola Mažar. Ova vlada, za razliku od nekih prijašnjih, apsolutno poštuje neovisnost i samostalnost i rada DORH-a i sudova i USKOK-a i u ime Kluba Hrvatske demokratske zajednice predlažem da se sjednica održi sutra u petak 27. rujna s početkom u 10 sati. Ko ih prije? Misli na one prijašnje HDZ-ove vlade ili šta? Ko će ga znati što oni misle? I to je sve na kraju prihvaćeno i izglasano. Znači, zapišite si vrijeme. Sutra u 10 sati svi pratimo Sabor
jerbo sve je prihvatila i zastupnica Dalija Orešković. Ako su na isti način na koji su okrivljenici znali da će biti uhićeni, tako i HDZ-ovci utvrdili da je baš sutra 10 ujutro slobodan i glavni državni odvjetnik i ministar, ali evo ako već jesu, možda ne bi bilo loše da pozovemo i bivšeg saborskog zastupnika i bivšeg direktora državne tvrtke da i oni nazoče toj sjednici pa da kažu kako su baš znali kada im je vrijeme da se sa svojih javnih funkcija povuku. Ja se slažem. Da, normalno. To ću ti reći, šta? Da, HDZ-ovci su se isto sigurno složili. Normalno da ta njena ideja da dva uhapšena HDZ-ova pajdaša dođu na sjednicu je odbijena. Šteta. I onda je Mažar jasno rekao da je to fizički nemoguće provesti. Ne znam kako mislite da gospodin Škorić, koji se trenutno, ja mislim, nalazi u istražnom pritvoru, da ga puste i dovedu ga tu da bi ga vi nešto pitali. Prema tome, morate naučiti da se odvoji zakonodavna od izvršne i sudske vlasti i da poštujete i trodiobu vlasti i vladavinu prava. Pa šta je naš zatvor, evo? Pa puće ga za vikend, šta se trene, filane sa tijem. Pa zato postoji pravosudna policija sa onim kombijima koji te lijepo pospreme, pa dovezu, odvezu. Pa da, kako odvezu. Da ne, sad će ono, pa, na se može kad saborskih se hoće. Zastupnika će se oni vozat sa zatvorenicima i pritvorenicima, kako da ne. A možemo kao Urša Raukar Gamulin, ne gaji prevelike nade da će se nešto promijeniti. Ja sam sretna da je HDZ prihvatio sjednicu, tematsku sjednicu o curenju informacija. Biće to prilika da opozicija kaže stvari, međutim, poznavajući vladajuće, bojim se da će to biti samo još jedna dodatna farsa i dodatna loša gluma. Dobro, tu je Urša da ih uvijek poduči malo ako treba, malo časove iz glume. A u glavnoj sabornici svađalo se oko mirovina. Sukobili su se SDP i HDZ. Naime, klub SDP-a predlaže da se promijeni formula usklađivanja mirovina tako da se mirovine usklađuju prema 100% vrijednosti povoljnijeg indeksa između indeksa potrošačkih cijena i nominalnog indeksa prosječne bruto plaće svih zaposlenih u Hrvatskoj. Pa poslušajmo na tu temu friško pečenog šefa SDP-a Sinišu Hajdaša Dončića. Ne vidim niti jedan razlog da se ne uzme povoljni indeks u 100%-tnom iznosu i da se bar na taj način malo, da tako kažemo, niveliraju mirovine. Baš ti zavidim sad. Da, da. E, baš, ja sam se baš razveselio, znaš. Jer bo HDZ je poslao svoje najjače snage u borbu protiv novog glavnog branitelja socijaldemokracije u državi. Slušamo moju najdražu Majdu Burić. Vi naprosto ne znate kako, jer to pokazuje i ovaj zakon koji ste ofrlje sklepali, koji je vrlo površan i populistički prijedlog kad ste vi bili ministar u vladi Zorana Milanovića. Međutim, nisam vas tada čula da predlažete bilo kakve mjere za povećanje mirovina. Upravo naprotiv, rušili ste standard starijih osoba. Znaš da je frka... Majda pamti, Majda pamti. Kaže ti, znaš da je frka panika kad su pustili Majdu slanca. Ti pusti drža, ti Majde, drža. Učiteljica, to će ona sve postrojiti. Ruke na pregled. Ko je danas higijeničar? I ona ide ravnalom i udara po prstima. Skupi prljavi, prste, skupi tako. Prste. Reži, reži, predugo, predugo. Nadodala je i kako indeksacija nije jedini način dizanja mirovina, no onda se ustala Mirela Ahmetović i to u Hajdaše obranu. Kick fight. Ajde Mirela. Ma možda je djelomično bila u pravu, nije jedini način, ali je jedini način na koji umirovljenici ne bi ovisili o blagotvornosti Andreja Plenkovića koji im povremeno daje jednokratne lunch pakete. Dakle, jeste da bi umirovljenici dobili ono što su zaradili, indeksacija mirovina, vrijeme. Jedini je način. Kruva masti paprike, to je Doggy to. Bag. Doggy bag, mali ovako. Kruva masti paprike i šta ti više treba. A u napad na Hajdaša i njegovu SDP-ovu ekipu krenuo je i HDZ-ov državni tajnik u Ministarstvu rada i mirovinskog sustava, Ivan Vidiš. Ne vidiš. Ne vidiš. Kazao je da je SDP-ov prijedlog polupečen, te se naravno pohvalio i on se može hvaliti brojkama. Mora, on se mora. Po direktivi. Tako je. Ali vam moram reći da je u mandatu vlade su mirovine rasle 260 eura. 260. U mandatu neke prethodne vlade, znate dobro ko je, i znate ko je bio predsjednik, one su rasle ovoliko. Nije ovoliko jer sam zaokružen 10 eura. 10 eura u cijelom mandatu. Tko nema namjeru prema umirovljenicima?
Hvala lijepo. 2-6-0, ali kakav moment, mogu je odigrati 2-6-0 umirovljenicima, što je ti, a koliko su vama otišle? 2000 nula svega, novaca. A inače ovo što je on sad tu nešto ovo ono, ako niste baš skužili, izvadio je bio novčanicu od 10 eura frišku, vruće, taze, da to sve dočara. Koš, dovoljno je 10 znači, eura da to dočara. Pazi, on je morao na bankomat za sebe izvadi, bi morao vaditi 1000 eura da to dočara. Možeš, ali to je sa predumišljajem, on je išao na bankomat uzeti novčanicu da bi mogao. Viš? Ne, to je morao ići razmijeniti onu prvu veliku, jer on nema 10 eura. Nema to ko razmijeniti. To je to. S 200 hodo dva dana da mu razmijene do 10. Aj dalje. Ajde, daj nam ništa novo u zemlji, jer očito ništa novo. U zemlji ništa novo. Ništa novo. E sad kad je već ništa novo, zašto je ništa novo? Zato što eto, još uvijek pristižu salve kritika na početku tjedna predstavljeni prijedlog vlade o kako reče Plenkovićev ministar financija Marko Primorac, pravedni porezni sustav. Premda je ministar od državne blagajne ustvrdio kako je osnovna zadaća pravednijeg poreza u Lijepoj naši poticanje rasta i unapređenje strukture gospodarstva, mnogi ga demantiraju. I lažeš. Ne lažemo mi, on laže. Ja ne bi nikad. A dobro, nije baš da laže, ali u najmanju ruku je da ministar financija Primorac govori neistine. I tako su danas sve to da on govori neistine u Saboru ustvrdile opozicijske zastupnice Anka Mrak-Taritaš i opet Dalija Orešković. Obje su zastupnice opetovano isticale sijaset kritika na uvođenje poreza na nekretnine, objašnjavajući kako se time neće riješiti gorući problem priuštivog stanovanja. Čak što više, zaključile su da se porez na nekretnine uvodi isključivo kako bi naš premijer Plenković ispunio nalog OECD-a, koji je ostao posljednja velika međunarodna organizacija kojom Plenki pošto poto želi pridružiti Hrvatsku. Puno ljudi povjeruje brojnim lažljivcima. A ispred stranke GLAS, zastupnica Mrak-Taritaš je ustanovila kako se zakonom o porezu na nekretnine tek zadovoljava forma. No da Republika Hrvatska i dalje ostaje vrlo, vrlo daleko od adekvatnog sadržaja. Pa poslušajmo. Smisao ovog zakona da država se nije pripremila, nije odradila posao, nije obavila sve što je trebala i dobit ćemo još jedan zakon koji će biti apsolutno neprovediv, odnosno ponovo će napraviti nered. A o dugo iščekivanoj velikoj poreznoj reformi 874. u Hrvatskoj unatrag 30 godina pompoznog ministra financija Primorca ranije smo tijekom dana u našem eteru razgovarali s uglednim ekonomistom i profesorom na Fakultetu političkih znanosti Lukom Brkićem. Gost dana! Profesor Brkić također vrlo problematičnim vidi sadržaj glasovito najavljenog poreza na nekretnine, apelirajući da se i dalje usprkos pompoznom nastupu ministra Primorca značajno više oporezuje rad negoli imovina. Međutim, profesor Brkić ipak priznaje kako se naziru neki mali, ali baš mali i sitni koraci u smjeru oporezivanja nekretnina. Ide prema toj priči, ili bismo mogli reći to je neki mogući mali prvi korak koji ide u tom smjeru, ali on s obzirom na nedorečenost, tako kažem, rješenja, odnosno predloga ovih poreznih rješenja, odnosno poreznih zakona, to neće napraviti. Tako da vam je i dalje u suštini više se nagrađuje, dakle, rentijerstvo i rentijerski način ponašanja nego rad. Profesor Brkić se osvrnuo i na onaj dio reforme koji se odnosi na porez na dohodak, a čije rasterećenje s jedne strane može generirati potrošnju, a s druge poslodavce staviti u poziciju lakšeg poslovanja i zapošljavanja. No, kako to kod nas obično i biva, naš gost dana, ekonomist Brkić, tvrdi kako je Primorčev plan potpuno iluzoran. Ovo što se sad događa sa porezom na dohodak, to je još jedan put se potvrđuje da je takav način vođenja politike, u ovom slučaju fiskalne, vezano za dohodak i povećanje plaća naprosto nešto što je iluzorno, što je neproduktivno, što je besmisleno u konačnici, jer vi ne možete povećavati plaće isključivo samo preko fiskalne politike. A nismo propustili profesora Brkića priupitati za stručni komentar i o nedavnom basnoslovnom povećanju plaća zaposlenih u javnom sektoru, te naravno iznimno izdašnom povećanju dužnosničkih plaća. Sve jasno, a što se naši dišni političari mudro tempirali tik prije predstavljanja sveobuhvatne porezne reforme.
Evo zašto ekonomski stručnjak Brkić tvrdi da je riječ o čistoj manifestaciji političkog populizma. A naravno da je to jedan kontekst koji ukazuje s jedne strane na neodgovornost politike, ako hoćete, netaktičnost, na naprosto gotovo bi se usudio reći bahaćenje, zato što povećanje dužnosničkih plaća nije sporno kada se vi uspoređujete da li premijer recimo treba imati najveću plaću s obzirom da je najodgovorniji u ovoj državi, ali posebice kako je moguće u jednoj uređenoj zemlji da netko u ministarstvu ima 20 ili 30 puta veću plaću od ministra. I onda se na to na samo naprosto ovako nadozidali ovu priču sa, rekao bih, ali uistinu populističkim argumentima. Mogu li ja vama nešto reći, a ne bi to se uredili? Ne. Imate prekrasnu frizuru. Centralne vijesti, Radio Nacionala. Županijski sud u Vukovaru je odbio žalbu bivšeg ministra obrane, doktora znanosti, nemojte zaboraviti, Marija Banožića o izdvajanju nezakonitih dokaza. Obrana bivšeg ministra obrane je neuspješno argumentirala da iz dokaznog materijala o smrtonosnoj nesreći u studenom prošle godine treba izdvojiti zapisnik o vještačenju i mišljenje Centra za forenzička ispitivanja, istraživanja i vještačenje Ivan Vučetić od 22. ožujka ove godine i još očitovanje vještaka od 9. travnja 2024. Sve treba izdvojiti. Ma ne, najbolje da ništa uopće ne. Da mi lako... Što god takne upropasti, što god takne, dakle nema tjedna, tu naprosto jedno ludilo jaše na valu iznad drugo. Dobro, ja bih da mi iz glave zovemo šta je bilo. To je svojedobno Milanović, tako je Milanović zborio Banožiću, između ostalog. Da, nakon dostave rješenja malom Banetu će zakazati sjednicu optužnog vijeća radi potvrđivanja optužnice, ali s obzirom na hitrost hrvatskog pravosuđa vjerujemo da će 46-godišnji Bane još dugo harati hrvatskim cesatama. Kao što vidite, institucije djeluju bez pritiska vlade i bez pritiska HDZ-a na njih. No, nismo još gotovi sa Marijom Banožićem, vezano uz njega oglasila se i najpoznatija zviždačica u Hrvata Maja Đerek, koja optužuje direktoricu državnih nekretnina Mirelu Habijanac da svjesno obmanjuje javnost i štiti bivšeg ministra Banožića, za kojeg tvrdi da je državu oštetio za 860.000 eura. Đerek upozorava kako dva atraktivna poslovna prostora u Zagrebu, zbog kojih je svojevremeno Mario Banožić urlao na nju, i dalje zjape prazna, a država trpi ogromne financijske štete. Prema Đerek, sadašnja direktorica Mirela Habijanec uporno brani takvo Banožićevo postupanje pravnom besmislicom, da su u prostoru ostali stvari korisnika. Međutim, Đerek tvrdi da je korisnik brisan nakon stečaja i da je sudski spor nemoguće voditi jer se nema protiv koga voditi. Sve hrvatske institucije od prvog dana rade svoj posao, prate i nadziru situaciju, te transparentno o tome i promptno izvještavaju javnost. Centralne vijesti. Da. E, sada ćemo do Metropole. Upravni sud je odbio prijedlog o odgodnom učinku odluke HERA-e da Međimurje plin bude glavni isporučitelj javne usluge plina u Zagrebu. Naime, gradska plinara Zagreb Opskrba htjela je sve pauzirati dok ne dođe do pravomoćnog okončanja spora kojeg su pokrenuli, a to je da Međimurje plin ne može snabdijevati Zagreb plinom. Dakle, grad Zagreb i GPZO smatraju da je nezakonito što im je HERA oduzela monopol nad plinskim biznisom. Ajmo čuti što je danas o tome rekao gradonačelnik Tomašević. Što se tiče odluke suda, nije presuda o samom meritumu stvari, nego samo odluka o odgodnom učinku, da se zapravo ne zaustavlja trenutna situacija da 1.10. imamo novog isporučitelja javne usluge. Međutim, da li će to tako ostati slučaj još odlučivati? Mi smo zapravo najavili i pravnu bitku i tržnu bitku, tako da ta pravna i tržna bitka idu dalje. Dakle, još ima nade za gradsku plinaru Opskrba. Centralne vijesti. Ustavni sud danas je donio odluku vezanu za otkaz novinara Hrvoja Zovka, predsjednika Hrvatskog novinarskog društva, kojemu je Hrvatska radiotelevizija prije 6 godina dala otkaz zbog navodnog vrijeđanja i napadanja poslodavca. Prvo je Vrhovni sud odlučio da je otkaz pravno valjan, a sada je takvu odluku potvrdio i Ustavni sud, dok Vanja Jurić, odvjetnica Hrvoja Zovka, smatra kako Ustavni sud nije zaštitio Zovka i kako ovakve odluke doprinose pravnoj nesigurnosti i daljnjem padu povjerenja građana u institucije. Hrvatski ustav se može tretirati kao mljeveno meso. Iz svijeta!
A zanimljiv je dan i za sukob u Ukrajini. Osim što je SAD najavio povijesni paket pomoći Ukrajini vrijedan 7,9 milijardi dolara, danas se ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski sastaje s američkim predsjednikom Joe Bidenom, ili barem onim što je ostalo od njega. Te će njemu i gerontodomaćicama iz Bidenove administracije Zelenski predstaviti najavljeni plan pobjede Ukrajine u ratu protiv Rusije. A javio se i ruski predsjednik Putin kako bi pokušao zastrašiti kolektivni zapad u nadi da će se podrška Ukrajini smanjiti. Ovaj put je koristio prijetnju svih prijetnji te na sastanku Vijeća sigurnosti istaknuo promjene u nuklearnoj doktrini kojom se predlaže da se agresija na Rusiju od strane neke države bez nuklearnog naoružanja, no uz sudjelovanje ili podršku nuklearno naoružane zemlje, smatra njihovim zajedničkim napadom na Rusku federaciju. Dodao je kako će Moskva razmotriti korištenje nuklearnog naoružanja ako primijeti masovan napad raketama, zrakoplovima i dronovima na svoj teritoriji. Centralne vijesti Radio Nacionala. Što je otprilike svaki napad na njihov teritorij, tako da budimo realni. A ususret međunarodnom obilježavanju Svjetskog dana srca, koji ove godine pada na nadolazeću nedjelju, Ministarstvo zdravstva, Hrvatsko kardiološko društvo i Hrvatski zavod za javno zdravstvo u suradnji s Kliničkim bolničkim centrom Zagreb i Hrvatskom udrugom kardioloških medicinskih sestara u subotu 28. rujna organiziraju javno zdravstvenu akciju na Trgu bana Jelačića. U razgovoru s posjetiteljima organizatori će podijeliti 50 vaučera za hitan pregled u KBC u Zagreb, pa slobodno navratite i požurite jer 50 njih nije nešto previše. Navratite tim više jer su upravo kardiovaskularne bolesti vodeći javnozdravstveni problem u cijelom svijetu, a u Hrvatskoj i najčešća nezarazna bolest. Procjenjuje se da će do 2030. godine, ako se sadašnji crni trendovi ne zaustave, broj smrtnosti porasti na 23 milijuna slučajeva godišnje. Upravitelj zaklade Hrvatska kuća srca, akademik Davor Miličić, ujedno i pročelnik Zavoda za intenzivno kardiološko liječenje, aritmije i transplantacijsku kardiokirurgiju KBC-a Zagreb, održao je konferenciju na kojoj je predstavio najnovije podatke u vezi sa kardiovaskularnim bolestima na razini Europske unije. Dr. Miličić je ranije tijekom dana i u našem eteru otkrio kako je Hrvatska pozicionirana u ovom kontekstu s obzirom na prosjek naše europčanske braće i sestara. Pa poslušajmo. Još uvijek smo loši, nažalost, ali ne onoliko koliko smo bili prije, jer smrtnost od kardiovaskularnih bolesti u Hrvatskoj postojano pada. To je jedna lijepa vijest. Tako da smo mi prije nešto više od 10 godina imali kardiovaskularnu smrtnost koja je iznosila 55% sveukupne smrtnosti, a sada je to 38%. Prema tome, još uvijek smo loši od prosjeka Europske unije, ali smo bolji od nekih zemalja kao što je recimo Bugarska, Rumunjska, Mađarska. Jupi! Molim te, Tamara, sad na ovaj sljedeći ton začepit ćemo oboje uši. Zašto? Zato što bolje da ga ne čuješ. A pa dobro, to znamo. Mi pušači znamo šta nas sljeduje. Svejedno, ne treba nas podsjećati svako malo. Ističući kako, možda nas baš treba, ističući kako kardiovaskularne bolesti nisu isključivo vezane uz ljude starije dobi, a i da su žene češće žrtve smrtnih kardiovaskularnih ishoda, da, mislim same po sebi to nema veze s cigaretama, to više s vama možda ima veze. Da, stikiramo vas. Doktor Miličić nam je otkrio i u čemu leže ključni razlozi srčanih oboljenja. Ja mislim najveći razlog u tome što Hrvati puše u velikoj mjeri, što su pretili, znamo da smo najdeblja nacija uz Maltežane u Europi, a naravno tu je i naša zdravstvena neprosvjećenost koja zapravo ljude navodi da ignoriraju neke čimbenike rizika koji su vrlo važni, koji će ih sigurno dovesti do infarkta miokarda, moždanog udara pa i smrti, a to je hipertenzija, ljudi se dobro osjećaju, imaju visok tlak, ne liječe se. Ja ću pušiti dok ne crknem ako treba. Imam tu cigaru i imam kahvu jednu da popijem dnevno i dođe i udare pravi baš na to, neukusno. Nameti nacional! Ovo je bio samo naš džingl, a ne preporuka, ne bi slučajno. Ja ću samo reći da mi doktor Miličić više nije prijatelj. A Davor Bernardić, bivši predsjednik SDP-a, zatražio od predsjednika države Zorana Milanovića podršku za kandidaturu za gradonačelnika Zagreba na lokalnim izborima. Koma ne mogu ja. Pa ne odustani više. Koji nam slijede iduće 2025. godine.
taj još nije izgubio. Ne, pa više je sad u zanosu. Kako doznaje tjednik Nacional, istovremeno je Bernardić od Milanovića zatražio i utjecanje na novopečenog predsjednika SDP-a Sinišu Hajdeša Dončića da i sam SDP stane iza njegove kandidature, unatoč tomu što je Bernardić već dulje vrijeme dio tabora odmetnutnih SDP-ovaca koji se prilično neuspješno skrasiše u stranci Socijaldemokrati. Situacija je vrlo zajebana. Ne samo da je zajebana, nego je zamršenija po Bernardića zato što izvori SDP-a odbacuju mogućnost da stranka na bilo koji način podrži Bernardićevu kandidaturu za gradonačelnika Zagreba, tvrdeći da će oni na izborima imati svoje kandidata, a što potvrđuje i službena najava Branka Kolarića Nacionalu da će se upravo on kandidirati za gradonačelnika. Dakle, bilo bi smiješno da nije tragično. Što je, ili još preciznije, tko je smiješan, a tko tragičan u ovom preslagivanju u susret lokalnim izborima, u najnovijem broju Nacionala pisao je kolega Boris Bilas, koji je svoje saznanja nakon razgovora s Bernardićem podijelio i u našem eteru. Slušamo dakle kolegu Bilasa, što reče Bero. On je rekao da ovoga da komunicira, ali da još nisu pričali o izborima u Zagrebu, iako ne znamo o čemu bi onda komunicirali. On je najavio već svoju kandidaturu za gradonačelnika i to kao, što je meni posebno cijelo priče zanimljivo, kao nezavisni kandidat, a ne kao kandidat socijaldemokrata. I vada i tu ta ljubav već pukla. Da, izgleda da je ljubav pukla, a kada nova ljubav pukne, nije neobično da se barem jedan od unesrećenih ljubavnika vrati svojoj staroj ljubavi. E da, i onda kako se ono kaže, stara ljubav zaborava nema, potvrdio je Bernardić kolegi Bilasu, a što bi moglo rezultirati još jednim posve novim preslagivanjem na hrvatskom lijevom političkom nebu. Evo što kaže Boris Bilas, kako lijevo preslagivanje priželjkuje Bero. I on sad kaže da, što mi je rekao razgovor, da je on smatra da bi bilo najbolje da se stvori neka zajednička platforma ljevice lijevog centra koja bi se stavila s jedne strane Možemo, a s druge strane desnici desni centra. Nema dvojbe da bi aktualni zagrebački gradonačelnik Tomislav Tomašević u utrci za svoj drugi uzastopni mandat uistinu bio presretan kada bi mu Bernardić bio jedini lijevi protukandidat. No kako zaključuje naš kolega Bilas, ni Tomašević, a niti Bernardić nemaju se čemu previše radovati. Oni se slažu, i a to je Siniša Hajdaš Dončić rekao u intervju za Nacional, prošli broj Nacionala, da će SDP imati svog kandidata i da bi bilo poželjno da to bude stranački kandidat, a ne neko nestranački. Mislim da sad su uvijek imali, ali iako su to da uglavnom bili vrlo, sjetimo se zadnjih izbora, Joško Klisović je dobio oko 6-7% glasova. Ali ljudi ove zemlje nisu ovce. Kultivirajte se pod hitno, molim lijepo. Danas nismo samo kulturni, već smo jako tolerantni. Popratili smo Festival tolerancije koji ove godine postaje punoljetan sa svojim 18. izdanjem, a ove godine se umjesto u Zagrebu održava u Zadru. I to od danas do nedjelje 29. rujna u dvije palače, Providurovoj i Kneževoj, kao i u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zadru s bogatim filmskim programom koji broji 28 filmova nagrađenih ili pak nominiranih za najprestižnije svjetske filmske nagrade. Više o festivalu rekla nam je Nataša Popović, direktorica udruge Festival suvremenog židovskog filma iz Zagreba, koja je nam je rekla zašto se festival preselio iz Zagreba, gdje ga je svojedobno osnovao oskarovac Branko Lustig. Nažalost, dobili smo dojam da Zagrebu nije više toliko važno, iako moram priznati da svakodnevno zapravo dobivamo upite građana zašto se to preselilo u Zadar. Ali prijavili smo gradu Zagrebu jedan mali festival kao Best of the Best za sljedeću godinu, pa ćemo vidjeti da li će grad ipak to odlučiti podržati ili ne. A direktorica Popović istaknula je kako se festival razvio iz festivala židovskog filma, ali je s vremenom počeo uključivati teme, odnosno nepravde nanesene drugim skupinama. Na taj način publika je došla i rekla, pa vi više niste festival židovskog filma, vi ste sad nešto sasvim drugo, i širio se osim filmskog programa i na izložbene programe, i onda su oni dali naziv Festival tolerancije. Dakle, zagrebačka publika svom festivalu dala je naziv i na taj
način ga je usmjerila za daljnji rast. Dakle, osim filmova, program Festivala Tolerancije uključuje i edukacijske radionice, Tolerance Talk rasprave kao i Festival Market. Pa svakako posjetite festival u Zadru ako ste u prilici. Sport i tjelovježba Radio Nacionala. Nenad Bjelica je novi trener Dinamea. Klub je na svom Instagram profilu objavio video s dvije bijele stolice i sve je bilo jasno. Bjelica se tako u Dinamo vraća nakon što je napustio klub u 2020. godine. U međuvremenu je vozio Osijek, Trabzonspor i njemački Union Berlin, s kojim je do jučer bio pod ugovorom. No čini se da je sve riješeno. Sa samim Dinamom je osvojio dva naslova prvaka, kup i superkup, te je uspio prezimiti u Europu nakon dugih 50 godina. Na klupu dolazi u trenutku rezultatske krize modrih, nakon što ih je Bayern nabio 9-2, u prvenstvu su izgubili s visokih 4-1 od Slaven Belupa, koji je uvjerljivo zadnji na tablici, a mučili su se i protiv četvrtoligaša Banjula u kupu, koji su eto pobijedili sa mršavih 3-1. Ko ti je dao vozačku? E ti mater! Si čuo za žmigovac? Kud gledaš, budalo? Stanje u prometu. O stanju u prometu izvještava Andrej Prosoli iz Hrvatskog autokluba. Zastoji su povremeno na dionicama cesta gdje traju radovi, te na gradskim prometnicama i obilaznicama. Vozače upozoravamo da prilagode brzinu i način vožnje uvjetima na cestama. Zbog radova je prekinut promet na državnim cestama Knin-Sinj u Vrlici, Slatina-Donji Miholjac, Pokupsko-Letovanić, Nova Gradiška-Požega u mjestu Rešitari, Klinča sela-Donja Zdenčina. Na zagrebačkoj obilaznici na nadvožnjaku Buzin, između čvorova Buzin i Lučko, vozi se dvosmjerno jednom stranom autoceste po dva sužena prometna traka u oba smjera. Pojačan je promet osobnih vozila na graničnim prijelazima Stara Gradiška i Slavonski Brod. Promet teretnih vozila pojačan je na graničnim prijelazima Bajakovo i Tovarnik, osobito na ulasku u Hrvatsku. U pomorskom prometu nema poteškoća. Hrvatski autoklub želi vam sretan i ugodan put. Sjedni munjo, pukni grome! Prognoza vremena! 100% otprilike, točna prognoza vremena možda! A što nas od vremena očekuje sutra, osim mene, zna i Kristijan Božarov sa portala Kad će kiša, ja zovem promjenjivo, a Kristijan kaže... Petak nam donosi djelomično sunčano, vjetrovito i toplo vrijeme. Više oblaka i dalje u Gorskom kotaru i na sjevernom Jadranu, gdje može biti kiše, češće krajem dana. Vjetar umjeren u goriju i jak, jugozapadni i južni, a na Jadranu će puhati umjereno i jako jugo, mjestimice s olujnim udarima. Jutarnja temperatura zraka od 14 do 19, na moru od 18 do 23. Najviša dnevna temperatura između 24 i 29 celzijevih stupnjeva. Bile su to centralne vijesti Radio Nacional. Radio Nacional. Jugo, Jugo, nemojte se čuditi ako ste malo izvan sebe, to vam je sve krivo vrijeme, niko drugi. Centralne vijesti uredili... Igor Jordana! Jedan od najpoznatijih hrvatskih huligana, zvali su ga najbržom šipkom Balkana. Oh, kako se ishvalio urednik, ha? Mora. Adrian Roko Kujundžić. O kome je najbolji huligan? A novinari. Koji je novinar? Ka ti, jeli? I doktorica koja nije doktorica, ali može pogledat, Anđela Parmać. Da ti je fazan da dobiješ batine? Ne, da dam batine nekome. Da dobiješ batine, Denis. Hologramske glasove posudili... Tamara Pavlica. I Denis Murković. Samo još jedna dodatna farsa i dodatna loša gluma. Agnu biće stiskao Vjeko Zuhrić Novaković. Kedimo sad na pivu, kaj?